Mak Dizdar. Poruka. Doći ćeš jednog dana na čelu oklopnika sa sjevera i srušiti do temelja moj grad. Blažen u sebi veleći, uništen je on sad i uništena je nevjerna njegova vjera. I čudit ćeš se potom kad čuješ kako ponovo koracam tih po gradu, opet te želeći. Pa tajno ćeš kao vješt uhoda sa zapada moje žilište sažeći do samog dna i pada. I reći ćeš onda svoje tamne riječi: sada je ovo gnijezdo već gotovo, crknut će taj pas pseći od samih jada. A ja ću, začudo, još na zemlji prisutan sniti. Pa kao mudar badac sa istoka, što drugom brani da bdije i snije, sasućeš otrov u moj studenac, iz koga mi je piti. I smijat ćeš se, vas opijen, kako me više neće biti. Ti ništa ne znaš o gradu u kome ja živim. Ti nemaš pojma o kući u kojoj ja jedem. Ti ne znaš ništa o hladnom zdencu iz koga ja pijem. Sa juga lukav robac, prerušen kao trgovac, vinograd ćeš moj dožile sasjeći. Pod nogama ubogim da bude manje hlada i ponor veći. I više glada da ima u staništima. A ja ću ti ovako iz daljine svoju prastaru i pravu istinu reći. Ti ne znaš ništa o znacima vinograda, niti vinogradara njegovog. Ti ne znaš vrijednost takvoga dara. Da tavorenje moje na tvrdoj zemlji veoma je kratko, ali opako. Ništeći njegove prave pojave, utvrđuješ ti upravo tako njegove jave i njegove sne. Oružnik si najzad najstrožiji i istražnik Božji, krvav do očiju, do očaja, bijesan od borbe za žive i mrtve robe. Zapalit ćeš me, znam, na kraju priče. Zapalit ćeš me, znam, na tvojoj presvetoj i svjetloj lomači, koja u tebi, eto već, niče. A ja se na tome tvome strasnom i strašnome stratištu neću niti pomaći. I bit ću, vjeruj, kao stanac kamen, dok posao svoj ne svršiš i ne svrši posao tvoj plamen. Taj kraj takav slavit će tvoj trikrati amen, amen, amen. Na mome mjestu ležati će pepeo za kojim će se otimati žene. Al ostat će zato poslije mene na prvoj kamenoj gromači iz nekih dobrih i bolnih ruka procvala cvjetna poruka. Kada učini ti se da cilj tvoj je svrhi tvojoj najbliža, znaj da jest i tijelo to njegovo bilo samo časita njegova hiža. Ti tijelo dakle njegovo tek uze, a tijelo to bijahu za njega zatvor njegov i njegove suze. Ne rekoh li ti već jednom da o meni zaista ne znaš ništa, da ne znaš ništa o mome luku i strijeli, da ništa ne znaš o mome štitu i maču, da nemaš pojma o tim ljutim oružjima, da ne znaš ništa o mome bijednom tijelu, niti kakav on žarki plamen u sebi ima. Čekam te, jer te znam, doći ćeš opet jednog dana. Zakleo si se čvrsto na to, na kaležu, na križu, na oštrici mača, pijan od pojanja prokletstva i dima tamjana. Pa dođi. Navikao sam davno na tvoje pohode, kao na neke velike bolesti, što stižu izdaleka, kao na goleme ledene i strašne vode,
što donosi ih sve jača ova noćna rijeka, tmača.